Umjesto radosti i veselja, nova 2020. godina je donijela nesreću porodici Nuhanović. U požaru koji je izbio, potpuno je izgorio dnevni boravak sa kuhinjom. U vrijeme požara Nuhanovići nisu bili u kući. Ja sam došao oko 10 sati kući, međutim parkirao sam auto tu, vidim kuća nema struje, ništa nije bilo jasno. Vrata sam otključao, pokušao ući na vrata, nisam mogao. I onda sam vidio da je požar, da gori unutra sve. Odmah sam zvao policiju. Policija je zvala vatrogasce. Kroz nekakve 3 minute ja imam osjećaj da sam došao. Uzrok požara nisu bile loše instalacije, tvrdi Nermin. Tu je bio štender, tu je bio šporet. Na kapku gore bilo se 2 majice od djece. Nema šta drugo. Nermin je samohrani otac 3 djece uzrasta 3, 8 i 11 godina. U kući su izgorjele dječje stvari, odnosno odjeća, knjige i dokumenti. Supruga je ostavila djecu, ja živim sam sa 3 male djece. Ne radim tu, radim u Hrvatskoj kao građevinar. Potrebno je mnogo sredstava i mnogo zalaganja kako bi bila sanirana šteta koju je prouzrokovao požar. Boravak i kuhinju to moram sanirati iz početka. Sobe ove možda uspijem i prekršiti i oprati. Prvo moram oprati to, kupatilo je ostalo cijelo. Ovaj dio što vidite, to je najviše stradalo. Nerminova djeca su na raspustu, a kada krenu u školu, upitno je šta će obući i iz čega će učiti. Za sada nema najave pomoći gradske vlasti ovoj porodici. Sami Nuhanovići i njihove komšije apelovali su na sve dobre ljude da im pomognu u skladu sa svojim mogućnostima da bi vratili nazad sve ono što su izgubili u požaru.